Blagdan svetog Josipa, jednog od omiljenih svetaca, svečano je proslavljen u splitskom naselju Mertoja. Posebno sam ponosan što je Josip zaštitnik domovine i crkve i što smo mi kao narod skoro pa pretekli crkvu, uzevši njega za zaštitnika. I zato uživam i guštam što je ova župa posvećena svetom Josipu. Nema radosti, nema kraja. Nema jačega od njega. Svi su sveci veliki, divni, je li tako? Ali Josip je. A ko je ima sreću i privilegije držati malog Isusa u naručju? Koga ima sreću odgajati? Ma Josip! I zato smo mi uz Josipa ovdje sretni. I činimo sve da ovaj dan bude ne samo parada. Nekad je fešta po selima i parada. Ali mi želimo da bude dan vjere. Vjernici ove župe za proslavu svog nebeskog zaštitnika pripremali su se duhovnom obnovom u korezmi s Josipom prema Uskrsu. Na sam blagdan svetu misu predslavio je Ivan Milovan, biskup Porečki i Pulski u miru. Sanjate li vi, majke i očevi, da će vaša djeca ovdje sigurno odrastati? Sanjaš li, mladiću i djevojko, da nećete morati sreću tražiti drugdje, nego baš ovdje u svoj domovini i zavičaju? Sanjaš li, bako, sanjaš li, djede, da ćete ovdje do duboke starosti okupljati svoju djecu i unuke? Ako sve to sanjate, s prijanjanjem uz Božju volju koja je resilo vašeg zaštitnika, svetog Josipa, i strpljivo čekate poput vaših predaka, ispunjenje snova ćete i dočekati. Dokle god budete poput svetog Josipa, uvijek uz Isusa i presvetu Bogorodicu Mariju. Nadbiskup je podsjetio kako sveti Josip, saznavši da je Marija trudna, nije ju htio izvrgnuti sramoti, nego je smišljao kako će ju potajice napustiti. Anđeo mu se u snu obratio, nakon čega je sveti Josip prihvatio Isusa, odgajao ga i volio kao svoje zemaljsko dijete, te je postao uzor i nadahnuće svim kršćanskim obiteljima. On je bio tih. Nije puno govorio, a mi svi puno govorimo. Meni posebno može on biti veliki je uzor, da zapravo strpljivošću i mudrošću, njegovom mudrošću u odgoju djece u obitelji. Sveti Josip zaštitnik je crkve, radnika i očeva. Mnogi mu se utječu kako bi po njegovu zagovoru bili odgovorni i uzorni glavari svojih obitelji. Najveći svetac nije bio ni svećenik, ni biskup, ni đakon, nego je bio samo otac najvećega kralja. Znači, baš samo bio otac i njegov čuvar. I to je to sveti Josip. I zato mi je on, znaš, ono, posebno mi je, baš ono kad sad je baš bilo vrijeme priprave za blagdan, i onda devetnica, pa malo razmišljanje, malo svemu, pa čovječe, znaš, ono, toliko svetaca, toliko ljudi okolo, a sveti Josip, ono, ej, kao ono, poseban je, stvarno, znaš, on zamisli milosti, ono, ja gledam, Bože, ono, da si mi moju dicu, ono, kako ja to zaslužujem, znači, odgovornost ogromna, ali, brate, mil, znači, tako dite, dobiti božansko dite, Boga živoga dobiti u ruke, ej, znači, stvarno je onda bio poseban. Posebna je i ova splitska župa koja se već više od 30 godina utječe ovom moćnom nebeskom zaštitniku. Uz njegovu pomoć i vlastiti rad, župljani su izgradili i ovu crkvu. Redovito se ovdje održavaju pobožnosti na čast svetog Josipa. Od samih početaka župa je rasla uz svetog Josipa i okupljali smo se kao jedna obitelj. Dakle, pomagali, sudjelovali u radu, u održavanju župne zajednice, u čišćenju, u kičenju, sve to rade župljani. Dakle, bili smo uvijek nekako jedna grupa koja je, ne jedna grupa, nego cijela župa je sudjelovala u životu svakodnevno. Evo ga, ne samo molitvom i ne samo na dan blagdan svetog Josipa, nego jednostavno cijelu godinu svi zajedno smo sudjelovali i to nam je bilo na ponos. Evo, izgradnja crkve od temelja do dana današnjega i ne one samo zidane crkve, nego evo, žive crkve. Svaka srijeda je naša. Svaka srijeda je na Mertojaku dan molitve za obitelj, domovinu i crkvu. To je srijeda svetoga Josipa.
I to nema devetnica Svetom Josipu 9 dana ili velika devetnica, ne, svaka srijeda u godini. Uvijek je ovo glavno, obitelj, domovina i crkva. Polazimo do obitelji. Da, ako ne bude obitelj, ma nema ti naroda, gotovo je sve, nema ni crkve. Bez obitelji smo potonuli svi, a obitelj nam je u rasulu. I vjerujem u Svetog Josipa da ćemo po njemu sve obnoviti i da će sve biti obnovljeno. I naša domovina, kojoj je po odluci Hrvatskog sabora nebeski zaštitnik Sveti Josip.